Tri su nova biračka mesta u osnovnoj školi Simeon Ranicki u Staroj Pazovi i to je jedna od novina kada su u pitanju ovogodišnji izbori. Kako teče glasanje u poslepodnevnim satima i kako je bilo u stvari cijelo prepodne, reći će nam Ivana Mijić, predsjednica biračkog mesta broj 45. Dobar dan, trenutna izlaznost naših građana je oko 400 ljudi. Naiđe talas kada bude više, kada bude manje. Također imali smo i naše ljude koji su išli na teren za osobe koje nisu u mogućnosti da dođu. Također su isto obavili glasanje. Sve teče regularno i po propisima. Nema nikakvih neprijatnosti, nekih neregularnosti. Sve je pod kontrolom. Koliko ste imali terena? Konkretno u našoj učionici 9 osoba koji nisu mogli da dođu, tako da smo otišli.